Prezirem igre pogađanja. Ja ću biti kralj Pride Rocka. O, super. Otac mi je pokazao cijelo kraljevstvo, a njime ću ja vladati. Hehe. Aha, oprosti mi što ne skačem od sreće. Leđa me bole, znaš. Hej, striče Scar, ako ja budem kralj, što ćeš biti ti? Majmunov stric. Tako si čudan. Pojma ti nemaš. Dakle, tatica ti je pokazao cijelo kraljevstvo, zar ne? Baš sve. Nije ti pokazao što je iza sjeverne granice. O ne, rekao je da tamo ne smijem. Imao je apsolutno pravo. Puno je preopasno, samo najhrabriji idu tamo. A ja jesam hrabar. Što ima tamo? Žao mi je, Simba, ne mogu ti reći. Zašto ne? Simba, ja samo brinem za dobrobit svog najdražeg nečaka. Da baš, ja sam ti jedini nečak. Razlog više da pazim na tebe. Groblje slonova nije mjesto za mladog princa, ups. Kakvo groblje? Opa! O Bože, izbrbljao sam se. No, pretpostavljam da bi saznao prije ili kasnije, ti tako pametan i sve to. No, učini mi uslugu. Obećaj mi da nikad nećeš ići na to grozno mjesto. Naravno. Dobar dečko. Idi sad i zabavljaj se. I upamti, to je naša tajna.